možemo biti na javnim nastupima, pivat, apelirati, probuditi svijest kod ljudi. U stvari trebalo je pitati ljude u Hrvatskoj, sve Hrvate i Hrvatice i ljude koji žive u Hrvatskoj da samo reknu da ili ne. Zahvaljujem našim dragim gostima, akademicima, profesorima, znanstvenicima i svima koji su stali uz nas i da započnemo taj dijalog unutar akademske zajednice o ovom toliko važnom pitanju za našu budućnost. I ne samo našu, nego za budućnost naše djece i budućnost Evrope. Svi volontiramo, ne bi li spasili Jadran. Želim zahvaliti dragim gostima, vrhunskim ljudima koji su se svojim znanjem, sposobnošću, svojim djelovanjem već toliko dali za Hrvatsku i za ono što čine. Pa od srca želim da imamo jedan veliki pljesak za to što su ipak pokazali da se njihova riječ mora čuti. Prema najavama Ministarstva gospodarstva planirano je potpisivanje ugovora sa stranim naftnim kompanijama, a čiji sadržaj se izbjegava pokazati javnosti. Zato smo ovdje jer smatramo da nam je dužnost brinuti se o nacionalnim interesima na transparentan način kako je priliči jednoj demokratskoj europskoj zemlji. Odmah krećemo ovako u krug, akademik Tonko Marojević, gospodin dr. Marin Sopta, gospodin Davor Štern, dr. za znanosti Staša Podanic-Borić, dr. za znanosti Marina Mlakar, profesora doktora znanosti Marino Manin i gospodin Bostinko Mišetić, dr. znanosti Tonči Tadić. Zdravi bili, evo, čini se kao da smo u katakombama, kao da se moramo okupljati potajno i doista ta neprozirnost je sam po sebi indikativna. Ja sam ovdje naravno sa opravdanim rizikom da budem proglašen nostalgičarem, reakcionarom, pasofistom, doista i ne pripadam tehničkoj inteligenciji i čini se naravno da od tehničke inteligencije s pravom zahtijevam da nas informiraju i da nam dadu elemente. Puno puta sam držao predavanje o kulturnoj identitetu Hrvatske, koji naravno nije samo nacionalni. Upravo mediteranska komponenta je jedan put našega univerzalizma, kozmopolitizma i naravno obrane vlastite specifičnosti. Ne treba govoriti previše o takozvanoj ljepoti i o turističkoj privlačnosti. To je samo po sebi razumljivo, međutim mi koji smo naslijedili, reklo bi se, naslijedili smo naravno tradicije svojih predaka, ali naslijedili smo i grčko-rimsku kulturu, pa čak i onu stariju i irsku, a meni najdraža, reklo bi se, formulacija o Hrvatskoj je da je o Dalmaciji, o Mediteranu našem, da smo ultima pars Grecije, da smo zadnji dio Grčke. Eto ta možda istorijska evropska kultura bez koje ne možemo uopće zamisliti razgovor o kulturi i civilizaciji, čini se da smo mi njezini također bitan dio, a relativno zaštićenošću, onoj maloj izolaciji, onoj činjenici da je Jadran nekad ispao iz velikih povijesnih trka, čini se da se to pokazuje s vremenom na duge pruge, stanovitom prednošću i ono što je sačuvano u našem prostoru, ono što je vidljivo i ono što je nevidljivo, ono što izlazi na površinu iskapanjima s jedne strane ili uranjanjima s druge, nije pitanje samo na kakvoj arheologiji, nego doista o svim vrijednostnim sustavima. Imamo i snimku Emeritus Miroslav Bertoša, htio biti upisan u ovaj današnji dan kao netko tko se bori za hrvatski Jadran. Ja krećem dakle sa svojim temom. Moje tijelo prvi puta je dramatično doživjelo i dotaklo more 1947. godine. I već 7 desetljeća sam u kontaktu sa morem. Hrvatska i more. To su dva identiteta, to je nešto nerazdvojivo. Nema Hrvatske bez mora, nema hrvatskoga identiteta bez spoznaje na taj identitet vezan sa morem. Ja naravno nisam stručan za ugljikovodike, ja nisam stručan za naftu i ne mogu sam sa nekog kakvog stručnog stavišta to gledati. Ali za mene je cijela ta stvar koja se sada događa bitna
u jednoj emocionalnoj dimenziji koja se uklapa u hrvatski identitet. Doživljavam Jadran kao jednu važnu ciglu, jedan važan kamen temeljac hrvatske opstojnosti. I bojim se, ako neko dirne u Jadran, da će na neki način izmaknuti tu ciglu, da će na neki način ugroziti cijelu hrvatsku opstojnost koja je vezana za Jadran, jer u krajnjoj liniji što imamo osim Jadrana? Svakako smatram i što me užasno šokira ravnodušnost građana Republike Hrvatske, uključujući i moje prijatelje i poznanike koji kažu pa šta se nas to tiče, vlada će svakako to sprovesti u djelo. Apsolutno smatram da svaki pojedinac, svaki građan Republike Hrvatske mora imati u sebi onu društvenu odgovornost što se tiče ove teme koja je od važnosti za budućnost ne samo Jadrana, nego budućnost Hrvatske i puno dalje. Današnji susret, ja smatram da je to prvi korak uspješne borbe da spriječimo gušenje Jadrana. Ne možemo zamisliti Hrvatsku kao Abu Dhabi. Abu Dhabi Hrvatska nikad neće biti na svu sreću i ja bi možda ovaj prvi dio zaključio, jer pokušao sam se držati teme. U razgovoru s jednim ambasadorom jedne mediteranske zemlje, velike mediteranske zemlje, prije nekoliko dana, za vrijeme večera smo razgovarali o tome, onda on me napitao zašto vi to radite, ja sam rekao, imam vladu koja misli da je to izlaz iz problema, onda mi je tada rekao jednu rečenicu koju bi, ja sam je zapamtio i pamtit ću cijeli život, a mislim da ona na hrvatskom još bolje zvuči nego na engleskom, jer ja bi je tako parafrazirao malo, nafte u svijetu ima more. A more Jadransko je jedno jedinstveno. Hvala vam. I to je rekao strani ambasador nama za povijest. Hvala vam lijepa. Činjenica koja je s aspekta demokracije i vladavine prava u ovoj državi je jako bitna je da je Hrvatska predmjerujući ulazak u Europsku uniju već od 2004. kad je otvorila proces pristupanja, ratificirala tu direktivu Europsku 2003. godine kojom se Hrvatska obvezuje voditi prekogranične konzultacije o svim pitanjima koje se tiču okoliša i o slobodnom pristupu javnosti. Akademik Morović je dobro komentirao ovaj zatvoreni karakter naše rasprave, dakle ta direktiva nije poštovana i sad smo se mi ovdje našli u Krčanskom skloništu da debatiramo jednu temu. Dakle, organizacijska kultura UNESCO-a koji već štiti 5 lokacija na istočnoj obali Jadrana od 2000. godine je prekoračila razvojni scenarij u kojem operira ova vlada, jer ovakav razvojni scenarij ne samo da nije u organizacijskoj kulturi UNESCO-a više, nego nije ni u organizacijskoj kulturi UNDP-a, to je United Nations Development Program, i UNEP-a, United Nations Environmental Program. Mi raspravljamo o jednom projektu razvoja unazad, koji je, recimo, nešto o čem bi trebalo je voditi ne samo opozicija u ovoj vladi, nego i opozicija, nešto strateško o čem je nadležni forum i tih naših predstavnika u Saboru svakako trebalo prije nego što uopće izlazilo u javnost voditi računa. Dakle, nadam se da je ovaj diskurs koji sam sada ovdje izložila dovoljno uvjerljiv da vam pokažem da se mi nalazimo u jednom nizu prijestupa i završit ću svoje izlaganje sljedećom konstatacijom. Dakle, Vlada Republike Hrvatske je 18. rujna 2004. donijela uredbu o provedbi dokumenta strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem, koja je donešena zato što je Vlada Republike Hrvatske ratificirala direktivu iz 2008. broj 56 Europskog parlamenta i Vijeća Europe, kojom se uspostavlja okvir za djelovanje zajednice u području politike morskog okoliša. Dakle, mi imamo uredbu, nakon ratifikacije mi imamo i uredbu, po kojem smo mi svi, ova epidemiološka zajednica koja se danas tu okupila, ali i sve institucije hrvatskog sustava, dužne voditi računa o stanju okoliša u Jadranu i dužne sudjelovati u javnim raspravama i preuzimati odgovornost u svojoj domeni odgovornosti za djelovanje u Jadranu i koje su suprotne ovom razvojnom planu. Hvala vam, doktorice, od srca za ovaj prvi dio. Ovaj naftni biznis, da tako kažem,
nije uopće zapravo organiziran kako bi mi imali nekakvu korist, nego najveću korist bi imale zapravo strani investitori. Šta bi rekao pokojni predsjednik Tuđman na sve ovo? Pozdrav svima. Ja ću vrlo kratko rekao bi jednom juridičko-političkom aspektu, odnosno motrištu u odnosu na ovaj program. Sjetio sam se kad sam bio u drugom zavičaju Marina Sopte u Vancouveru, da gledam Pacifik koji plaši, straši, i onda se sjetim vremena kad bi negdje u Podbiokovlju, u Istri ili bilo gdje na hrvatskom Jadranu, na hrvatskoj obali, sjeo uz more koje draška, mami, miluje, zove. Onda nije čudo što je toliko pjesama, toliko ljepote u glazbi, u slikarstvu, u književnosti, u poeziji, o tom moru, o toj ljepoti koja je rijetkost u svijetu. Dakle, ne ono patetično dar Božji. I kažete što bi rekao predsjednik Tuđman. Predsjednik Tuđman je, za razliku od kasnijih političkih elita, znao ono što političar treba, imati veliko uho, znati osluhnuti i odazvati se na vox populi ili glas naroda. Nažalost, danas naša nesreća počinje kad se odričemo 25.000 četvornih kilometara hrvatskog mora koje je učinio Ivo Sanader. Naša nesreća počinje onda kad političke elite u tim kolektivitetima u kojima vrijedi pravilo kod moćnih da je moćnima najčešće interes, kriterij savjesti, a savjest hendikep ili siromaštvo moćnih, da prema moćnima se ponašaju mizerno, snishodljivo, podanički, a prema vlastitim podanicima bahato, drsko, kako to čini ova vlast. Međutim, ono na što mi trebamo dati odgovor je što činiti, neosporno zaštititi tu rijetkost, tu ljepotu, što učiniti da nam između bola i jelse ne bude naftna platforma, što učiniti da zaštitimo ne nešto što je hrvatsko, što je univerzalno, što je evropsko, što je svjetsko. Izvrsno. Riječ dajem profesoru doktoru znanosti Maninu. Poštovane dame i gospodo, na temelju rečenog mogu zaključiti da ne znam je li u našem javnom diskursu prevladava kamitel europska paradigma ili ne daj Bože zapadno-balkanska, ali sigurno ne prevladava naša jadranska paradigma, naša mediteranska orijentacija. Mi kojima je jadranski pojas na srcu i koji se time bavimo, ja kao povjesničar mogu reći da u novijoj povijesti veliki infrastrukturni projekt koji je još uvijek utopija je Jadransko-jonska inicijativa i Jadransko-jonska autocesta koja je do danas u pola svoje trase realizirana. Što se tiče komunikacija i autocesta, mi smo imali od prapovijesti na ovom prostoru o kojemu je riječ jednu plavu autocestu, da tako kažem, odnosno komunikacija koja se odvijala po našem prostoru. U vrijeme antike se pojačala i onda od srednjeg vijeka do uvođenja linijskog brodarstva u 19. stoljeću se odvijala po ovom našem hrvatskom prostoru. Dakako, vrhunac kulturnog razvoja dosegnut je u vrijeme renesanse. Pogledajte koliko imamo spomenika zaštićenih na listi UNESCO-a. Od 7 lokaliteta, 6 je upravo na ovome području, 5 na morskoj obali i 1 na Hvaru. Dakle, tolika je važnost i vrijednost za svjetsku baštinu. Usput budi rečeno da je tu kolijevka hrvatske državnosti, da je tu kolijevka hrvatskog jezika, hrvatske kulture, hrvatske književnosti. O tome akademik Marojević vam može satima pričati. Ja bih htio ovdje ukazati na jednu duboku apsurdnost cijele ove priče. Dakle, želimo ukazati na apsurdnost inzistiranja na bušenju pod svaku cijenu kao na najkraćem ili jedinom putu za izlazak iz krize. Dakle, nakon 4 godine slobodnog pada hrvatskog gospodarstva, jedino što nam može ponuditi ovaj nesposobni ministar gospodarstvo je bušenje nafta radi traženja nafte i plina. Doslovno rečeno, izlazak iz krize hrvatska vlada temelji na traženju zakopanog blaga. Problem, dakle, nije samo u tome ima li nafte i plina u Jadranu ili ne.
To se prilici ima. Niti je problem samo u tome hoće li neka od Vrdoljaku dragih stranih kompanija nepovratno unerediti Jadran. Problem je u tome što ministar i vlada, koji ostalo nemaju blage veze kako tehnološki unaprijediti zemlju i pokrenuti gospodarstvo, jednostavno ne mogu znati kako eventualno dobit od nafte i plina okrenuti u dugoročnu korist za ovu naciju. Kao što bi to recimo napravila Norveška, ili kao što taj čas radi Alžir, ili Saudijska Arabija, ili Iran, ili bilo koja druga zemlja koja su u toga došli. To je suština priče, to sam rekao najprije zato što se u ovoj zemlji tradicionalno ekološke vrijednosti, baština, kulturna, povijesna, prirodna stavljaju uvijek u drugi plan radi takozvanih velikih ekonomskih koristi koje nas čekaju samo tu iza ugla ako zanemarimo na te ekološke vrijednosti i na baštinu koju imamo. Dakle, naravno, Jadran treba zaštititi, naravno za Jadran postoje dva jasna mehanizma, jedan je gospodarski pojas, kao što znate, ja sam 12 godina uvjeravan da traži potpune budalaštine, nešto što je protivno Europskoj uniji, da bi 2013. Europska komisija pozvala hrvatsku vladu da aktivira u cijelosti ZERP koji je proglašen. Ja ne znam što reći nakon toga, ali naravno to, znate sami, ni do dan danas nije učinjeno na članice Europske unije. Druga stvar, neki dijelovi Jadrana su doista od posebne važnosti kao ekosustavi, a to je Jabučka kotlina. Dakle, Jabučka kotlina se može zaštititi dodatno, pa čak i veći dijelovi, nego što je samo Jabučka kotlina, pa je to što u okviru Barcelonske konvencije postoji mehanizam, postoji posebni protokol za takozvana spami područja, Special Protected Area of Mediterranean Interest, dakle posebno zaštićena područja od mediteranskog interesa. I veći dio Jadrana, posebno otočje, posebno Jabučka kotlina, radi razvedenosti dna, trebaju biti posebno zaštićeni kroz taj mehanizam. Nitko nije do sada od svih vlada koje su bile učinio apsolutno ništa. Evo, hvala vam. Baština čovječanstva je zapravo ono što mi nazivamo dobro u općoj upotrebi, temeljem članka 52. Opće dobro ili dobro u općoj upotrebi je dobro nad kojim se ne mogu stjecati prava vlasništva niti bilo koja druga stvarna prava po bilo kojoj osnovi, a sa njim upravlja država i po članku 52 moramo od Ustava Republike Hrvatske moramo osigurati osobitu zaštitu. To u ovom slučaju nije napravljeno. Temeljem toga se ZERP-a ne može pokrenuti ovaj koncesijski proces, što je bilo razlogom da sam ja osobno pripremio jednu podnesak, tužbu Sudu za pravo mora koju ćemo aktivirati kada i ako naša vlada zaključi koncesijski ugovor temeljem pravno neutemeljenog čina eksploatacije i istraživanja mora. Ja se isto pridružujem ove kaznene prijave, sad pretpostavljam da je svima sa stolom prisutni u publici. Uključila bi vas u diskusiju, možete iz publike iznijeti neka svoja mišljenja. Evo, hvala vam na hvali vrijedne analize. Pošto se bavim isključivo s geopolitikom, želio bih nešto reći u tom smislu da ovaj projekt krajnje mi se čini geopolitički neisplatan. Nisam pobornik izolacije Hrvatske, pa niti hrvatskog Jadrana u ime netaknute rajske ekologije. Mislim da ekološki, zelenaški, recimo, diskurs ima neke tendencije manipulativne, a u ovom slučaju, evo, moram reći da se solidariziram i sa ekologijom. Mislim da Hrvatska u ovom trenu sa ovakvim projektom bi trebala razmisliti na tragu drugih svojih državnih susjeda, državne članice Europske unije koje se pretežito orijentiraju prema ono što je Europska komisija izglasala 2007. a to je zelena knjiga i projekt, znači, zajedničke europske politike koji se temelji na konkurentnosti, sigurnosti i održivoj ekologiji, znači u okolišu. U ovom kontekstu predviđanja su da sa takvom koncesijom bi možda dobili u cost benefits 5,5 milijarde za 5 godina bi nam se vratilo, a predviđa se za 1 godinu turističkih prihoda da imamo 15 puta više. Prema tome, u ovom smislu, geoekonomskom smislu, neisplativo.
Hvala. Doktor Šimac bi nam nešto ranije htio reći. Nisam mislio da ću imati sreću doći vamo i zahvaliti vam za ono što činite i što jeste. Ali kad sam jutros vidio da sam ipak stigao u Zagreb, onda sam stavio na brzinu na papir par riječi da ne bude dugo. Prvo pitanje, postoji li rizik od eksploatacije mogućeg ograničenog izvora, mislim tu prvenstveno na naftu? Odgovor je da. I to ne samo kod bušenja, ne samo zbog erupcija, mogućih eksplozija i izlijevanja, nego i kod eksploatacije. To se danas zna koliko platforme u svijetu zagađuju. Tu je jedno potpitanje, postoji li jedan specifični rizik za hrvatski dio Jadrana, za Mare Nostrum Croatia? Da. Plitko, zatvoreno more, stjenovita obala, slabe struje, spora izmjena, masa morskih masa. Ali još više postoji opasnost zbog tradicije, nemara, nebrige, nenadzora, dodamo tome još i korupciju. Pogledajmo samo kako se štite bogate zemlje. Jedna od najbogatijih u svijetu, jedna od najperformantnijih novih tvrtki na tom području, British Petroleum, i dogodila se katastrofa u Meksičkom zaljevu. A znamo li, pratimo li što se događa ispred Angolske obale, ispred Nigerijske obale, kako izgleda ušće Nigera, pa to su strahote. Nismo li bliži mi tom modelu? Drugo je pitanje koja trajna dobra ugrožava ovo moguće bušenje. Ne samo turizam. I odmah svi mislimo na turizam. Ugrožava, mislim, sav prirodni, ljudski, morski okoliš. I još nešto mnogo važnije. Sav način življenja i bivanja na otocima i na Hrvatskoj obali. Treće pitanje, treba li proglasiti moratorij nad i kao zabranu istraživanja ove vrste. Tu mislim prvenstveno na naftu. Ne, jer to nije dovoljno. Trebalo bi to proglasiti zakon. Trebalo bi nastaviti s onim što je činio Mrčela i Vidas, a to je zatražiti da Jadran postane u cijelini posebno osjetljivo morsko područje, ali ne samo za promet, nego isto tako za ovu vrstu istraživanja. I bilo bi dobro kad bi se Hrvatska stavila u klapu, ako tako mogu reći, s državama koje još nisu sve rasprodale, jadranskim priobalnim državama. Ono što Europska unija nastoji ovog časa regulirati je vrlo ograničeno i treba znati da snažni lobiji idu na minimum zaštite. I da bi trebalo, da i mi se sjetimo da između lobiranja i korupcije je granica vrlo tanka. I sad bih htio zaključiti jednim pitanjem. Nije li došlo vrijeme da se okrenemo obnovljivim i čistim izvorima energije? Jer već smo na rubu pomora, jer klimatske promjene su već u našem dvorištu. Ako to ne učini ovaj naraštaj, naš naraštaj bit će za cijelo prekasno. Puno hvala. Evo dajem riječi gospodinu akademiku Zeliću, skriveni akademici u publici. Više sam došao da doznam, da čujem šta razni misli, jer teško je slušati jednu i drugu stranu, jer mi koji smo proveli preko 40 godina u firmi i bili smo sudionici i sukreatori svih izbivanja, naprosto postavlja se pitanje ko se najviše boji. Najviše se boje oni koji dobro razumiju sve i oni koji ništa ne razumiju. Sada ja susrećem oni koji se ništa ne razumiju, ali priča sam još bolje nego o nogometu. I svi se boje. Još nijednog stručnjaka nisam sreo koji je prošao sve te faze da se boji. Boji se moj student Štern, ali premalo je bio u naftopunu, po moja nezamljena. Sad vratimo se što se tiče Jadrana. Ja onako malo slušam i sad se mislim, Bože, da ovaj Roko Prp se probudi, pa rekao bi, pa di ste bili kad je grmilo? 40 godina se Jadran istražuje. Jedini otpor koji je bio za istraživanje Jadrana bila je protiv Jugoslavenska narodna armija. I to je rješavano dugo i na koncu su oni popustili i počelo je istraživanje Jadrana tamo negdje, recimo 68. Preko 140 bušotina izbušeno. Nikad niko nije postavio pitanje zašto se to radi, je li to ugroza i tako dalje. I sad dobro, razna pitanja postoje. Ja ne zamjeram, demokracija je, svako može misliti, pa i onaj ko se ne razumije ima na ono pravo po narodnoj, ne mogu snijeti jaja, ali znam što je muča. Tako da recimo ja ne zamjeram, ljudi se boje. Puno hvala.
Hrvatska javnost je malo i skoro nikako upoznata s uvjetima i mogućim posljedicama tih pregovora sa stranim naftnim kompanijama, a koji su vođeni bez prijašnje suglasnosti i ovakvih javnih rasprava sa stručnjacima, akademskom zajednicom i znanstvenicima svih relevantnih područja. Sve te odluke donešene su na zatvorenim sjednicama vlade, strateška studija utjecaja na okoliš kao i ostala dokumentacija naknadno je objavljena i izmijenjena čak nekoliko puta zbog prigovora stručnjaka. Profesorica Dabić ima kratku izjavu pa ćemo je poslušati. Ja sam pogledala elemente koji su u pregovorima i tu sam, moram priznati, bila zaista zgrožena. Ne mogu vjerovati da bi netko dozvolio bušenje 2 km od Kornata na 90 i više površine Jadrana, 6 km od obale koja je tako razvedena. Talijani buše 20 km od obale i ako već je tako, onda smo trebali zajedničkim snagama provesti jednu studiju između civilnog društva, biologa, oceanografa, jer specifičnosti koje su u malom zatvorenom moru kao što je Jadransko more, sa izraženim tendencijom življenja od turizma i onome što se odnosi na ocean i velika, duboka, otvorena mora nisu iste. Nas može spasiti jedino vlastita pamet i vlastiti rad. To je jedino što nas može spasiti. Sve ostalo je opskrba. Da počnemo od kraja opskrbe, ta jedna logika, da ukoliko se u Hrvatskoj nađe nafte i plina, da ćemo mi biti bogata zemlja, da će stanovnici Hrvatske uživati benefite kroz jeftiniju cijenu derivata i plina i opskrbe. Danas može ta cijena biti jeftinija ukoliko bi se država odrekla onog dijela poreza koji uzima na tim proizvodima, derivatima i plinu koji troše u građanstvu, industriju i svekolika Hrvatska. Prema tome, bilo ko dođe da bušiti na Jadranu i ako nešto nađe, ta cijena te robe će biti svjetska cijena te robe. Neće Hrvatska moći utjecati na to da ta roba bude jeftinija. Jedino kroz subvencije vlade, a to možda danas napravi, ta roba može biti jeftinija, prema tome s tim argumentom se više ne bi smjelo vratiti, jer ovo ne trpi nikakvu najosnovniju ekonomsku kritiku. Da li ima u Jadranu ugljikovodika? Dokazano je da ima. Sjeverni Jadran je izbušen, imamo plinske platforme koje proizvode plin, hvala Bogu nije bilo nikakvih ekscesa u tome, to je rađeno negdje 95. 96. mi smo mi 95. otvorili ta sjeverna polja, u prvo vrijeme nisu bili povezane sa Pulom, nego išlo ka Zalborsetti u Italiju za čišćenje, da se vraćalo, Talijani su nam vraćali taj plin prema Sloveniji, u međuvremenu se napravio plinovod sa tih platformi prema Hrvatskoj, ali moramo shvatiti jednu stvar. Plin i nafta su različiti mediji. Ja sam veliki pristanica istraživanja i proizvodnje plina u Jadranu, možda se neko samo neće složiti, a nadam se da će kroz diskusiju doći do toga da ćemo vidjeti da li se može pušiti na plin, a time ne ugroziti eventualnim naftnim pronalaskom podmorja. To je pitanje za struku u kojoj ja nisam tako involviran. I zato mi je drago da se tu skupilo i radi vidim par ljudi koji o tome mogu kvalificirani od mene govoriti, ali činjenica da smo bušenje i proizvodnju plina u sjevernom Jadranu usvojili. Platforme su rađene, sofisticiraniji dio je rađen u Italiji, onaj osnovni dio je rađen u Viktoru Lencu i to je bilo dobro. Bilo je posla za naše brodogradilište, u slučaju istraživanja bilo bi posla u skladištima, u servisima, u određenim servisnim aktivnostima koje bi se mogli raditi za naše naftaše i INA bi mogla koristiti svoje firme Crosco i SPSI kao nekakvu pomoć ovim stranim naftašima. Ovo nisu mogućnosti prodaje tih usluga. Hvala vam lijepo. Evo ja bih se možda vratila na vaše pitanje s kojim ste otvorili raspravu, pa ću si dozvoliti da ovoj cijeljenoj publici, koju pozdravljam jer je zainteresirana za ovu važnu temu, pokazati temeljem kojeg papira, ovo su 3 stranice papira, mogu vam zvati, evo meni će mi pomoći, kolegica iz Duževa Joškovića, krenula u proceduru razdioba Jadrana u 29 istražnih polja. Evo, to su ta 3 papira. Počela bi možda od jednog sistematskog podatka. Veličina obalnog dijela Hrvatskog Jadrana je 40.000 kvadratnih kilometara. To je objavljeno i dokazano u članku koji je objavljen u Hrvatskom geografskom vlasniku
vlasnik od 1993. godine, dakle mi znamo kolika je veličina naših Jadrana, evo kako to piše kako je to opisano u ovom planu s kojim je naša vlada krenula ovaj veliki poslovni proces. Kaže naša vlada, veli, u usporedbi s Italijom Republika Hrvatska ima na raspolaganju površinu Jadrana ne manju od područja kojom raspolaže Italijanska republika. Ne manju. Hrvatska ima, to je službeni dokument naše vlade. Dakle, oni nisu pročitali jedan znanstveni rad koji je napisan u tog temu, a ja ću samo obavijestiti da mi nemamo ne manju, nego mi imamo veću. Mi imamo bitno veću. Dakle, mi smo lideri po posjedu Jadranske obale, mi posjedujemo 48% Jadranske obale. Uopće nema dvojbe, naša vlada ima legitimitet, ili ga je dobila na demokratski izbor. Ali ovaj mali broj ima kvalitetnije ljude nego hrvatski ministri. Ja bih posebno naglasio da podržavam diskusiju akademika Zelića, ali je podržavam samo s tog naslova, ja se ne slažem s njom, ali podržavam. Smatram da ovakvi okrugli stolovi moraju biti otvoreni i za one koji su za i na one koji su protiv. Zamislimo dakle obitelj koja je u krizi i koju muči besparica. Dotična obitelj se može pokušati potražiti dodatni posao za svoje odrasle članove, može se baviti nekim inovativnim poduzetništvom, može razmisliti na koji način iskoristiti imovinu koju ima, iznajmljivanjem kuće, obrađivanjem polja, može potaknuti svoje članove na prekvalifikaciju ili usavršavanje radi bolje zarade ili unosnijeg posla. No, zamislimo kako bismo ocijenili obitelj koja bi unatoč svim tim mogućnostima sve svoje snage bacila isključivo na prekapanje svojeg imanja zato jer je načula da je prije 100 godina netko tamo zakopao kovčeg sa blagom. I da što više da ta prekapanja angažira susjede, rodbinu ili potpune strance za postotak od vrijednosti tog blaga. Naravno, prvo što bismo pomislili je da im nisu sve daske u glavi na broju. A drugo što bi nam palo na pamet je logično pitanje, ako su sve karte stavili isključivo na traženje zakopanog blaga, kakav li tek sumanuti plan imaju sa tim blagom ako ga nađe? Dakle, to pitanje me proganja dok slušam aktualnog ministra gospodarstva dok govori o traženju nafte i plina u Jadranu. Problem dakle nije samo u tome ima li nafte i plina u Jadranu ili ne. U svoj prilici ima. Niti je problem samo u tome hoće li neka od Vrdoljaku dragih stranih kompanija nepovratno unerediti Jadran. Problem je u tome što ministar i vlada, koji ostalo nemaju blage veze kako tehnološki unaprijediti zemlju i pokrenuti gospodarstvo, jednostavno ne mogu znati kako eventualno dobit od nafte i plina okrenuti u dugoročnu korist za ovu naciju. Kao što bi to recimo napravila Norveška ili kao što taj čas radi Alžir ili Saudijska Arabija ili Iran ili bilo koja druga zemlja koja su do toga došli. To je suština priče. Političke elite su se ne samo otuđile od naroda, već su nažalost državu pretvorili u servis za ubiranje prihoda i na lokalnoj i na državnoj razini. I to je smisao političke vladavine. Mi bi zato trebali ovdje inicirati da od svih parlamentarnih političkih stranaka tražimo da se u svojim programima prije izbora odrede spram ove vrijednosti. Onda bi morali intervenirati u kazneno zakonodavstvo, gdje postoji grupa kažnjivih dijela, a nema kazneno pravo i sude, sustav zakonskih pravnih propisa koji su zaštite određenih dobara određuju uvjeti za primjenu kaznenih sankcija. Ali ako ova vrijednost, ovo hrvatsko more, nije dobro koje je zaslužilo da ima zaštitu kao što ga imaju neponovljive vrijednosti, ljudski život i sloboda, onda doista nismo zaslužili da imamo tu ljepotu i nismo zaslužili da imamo ovu državu. Sinje, more, svijetu, reci da svoj narod Hrvat ljubi. Želim samo izvijestiti auditorij da je veličina obalnog mora, to sam već spomenula, 40.000 kvadratnih kilometara, a u ovom poslovnom modelu hrvatska vlada daje u koncesiju 36.822 kvadratnih kilometara, dakle cijelo more. Katastrofa. To je podatak koji nije poznat hrvatskoj javnosti. Sam ja ono prije rekao o juridičkom. Trebalo bi od stranaka tražiti žele li oni u izmijenjeno kazneno zakonodavstvo unijeti krimen zaključivanja ovako štetnih ugovora. Najveću korist bi imale strani investitori, jer mi njima naplaćujemo nekakvih 10%
za razliku od Norveške koja naplaća 80%. Ono što je vrlo važno, a o tome je pisao profesor Davor Stitas koji je sada momentalno u Norveškoj, on je napisao jedan vrlo dobar članak u kojem zapravo apelira da se Jadransko more proglasi kao posebno osjetljivo morsko područje pod okriljem Međunarodne pomorske organizacije. On je tu više stavio težište na izlijevanje nafte iz tankera koji prolaze Jadranom i ostavio godišnje mrnje veličine 3 otoka Cresa. A isto tako veliki problem koji mi imamo, to su balastne vode koje se unose u Jadranu. Dakle, jedna od temeljnih priča je da s talijanske strane postoje bušotine. Da, postoji ih jako puno, ali trebate znati kako teku struje u Jadranu. Struja u Jadranu teče tako da ulazi kod Otranda, dakle kod albanske obale, kod Drača, ide uz našu obalu, dolazi negdje do Istre i on se vraća natrag. Dakle, sve što se sa talijanske strane dogodi, ostaje Talijanima i ide polako prema dolju. Sve što se dogodi kod Albanije i Grčke ili kod Crne Gore, dolazi k nam. Sve što se dogodi kod nas, ode Talijanima. Ali sve to oprostite, vi ste zaduženi i za, dakle, pazite na podmorje i nuklearni terorizam koji se može pojaviti. Naravno, to je posebna priča. Ja ovdje, 3 stvari koje tu trebamo dakle ukazati je elementarna činjenica da ovdje nitko od hrvatske vlade nije, niti može govoriti na 3 jasna pitanja. Prvo, koliko će to bušenje doprinijeti zaposlenosti Hrvatske, bojim se malo i ništa navode buduće. 330 zaposlenih na cijelo to bušenje. Posadu na platformama će većinom činiti stranci, možda 10-20% Hrvata. Platforme neće biti građene u hrvatskim škverovima jer oni za to nemaju reference, bilo bi čudno da se to nešto drugo. I treće, što se tiče ekološke zaštite Jadrana, što je vlada doista učinila? Jesu aktivirali ekološku komponentu ZERP-a za europske zemlje? Nisu. Jesu učinili nešto da pojačaju istraživanja i razvoj tehnologije za zaštitu mora od izljeva nafte i za podvode aktivnosti? Gotovo ništa. Jesu učinili nešto u vezi zaštite platformi terorističkih napada? Pazite, bilo ko može za 7 dana doploviti od Sirijske obale na jahti puno ili prijeskih boca i razvaliti bilo koju platformu. Poznato je da je naša vlada raspisala međunarodni tender za istraživanje i eksploataciju podmorja unutar Jadrana i da je do sada otkupljeno nekoliko tih tendera od strane potencijalnih ulagača, odnosno korisnika te koncesije, koja se sada treba zaključiti, što je razlogom da mi kao znanost i struka trebamo dati svoj odgovor na neka otvorena pitanja koja su ovdje očito samim tim otvorena i ex lege nametnuta kao rješenje koje bi mi trebali potencirati. Što se tiče raspisivanja međunarodnog tendera za korištenje baštine čovječanstva, a to je isključivi gospodarski pojas na Jadranskom moru, može se kazati da je to neodrživ pravni čin, jer Republika Hrvatska to nije mogla legalno raspisati na međunarodnim vodama prije nego proglasi isključivi gospodarski pojas, odnosno Special Economic Zone, kako je to definirano u Međunarodnoj konvenciji o pravu mora iz 1982. godine. Opravdanja koja koriste sadašnji ministri i vlada da se to može koristiti na temelju epikontinentalnog pojasa koji je usuglašen 5. siječnja 1968. godine nije pravni valjan osnov jer je ta konvencija donijeta 58. godine i koja je kao međudržavni sporazum tadašnje Jugoslavije i Italije realiziran tek 68. godine. Dakle, to je preraslo u međudržavni sporazum po principu crte sredine, čime je obuhvaćeno samo podmorje, a ne voda iznad epikontinentalnog pojasa. U 1982. godine kad je donijeta Međunarodna konvencija o isključivom gospodarskom pojasu kojom je određeno kao obveza obalnim državama da proglase isključivi pojas gospodarski na temelju jednostrane pravne odluke, jer one na taj način štite baštinu čovječanstva koja je tom konvencijom proglašena. S druge strane,
Ja bih podsjetio samo na jedan detalj, mi sve to zanemarujemo gotovo 5000 km linije obalne crte, a reći ću vam jedan detalj, sve što ispustimo ili bacimo u more, u moru ostaje. Pred više od 4 stoljeća, nešto nakon Lepanske bitke, jedan trgovački brod je potonuo u Biogradskom akvatoriju, pored otoka Gnalića. Dakako, dragocjenosti su odmah, ronioci su izvadili iz dubine od 26 metara, oko Nove godine strašan podvig je bio, međutim i naši arheolozi sada su našli neprocjenjive dragocjenosti. Recimo 300 para renesansnih naočala, a u svjetskim muzejima sačuvano ih je svega 5, pa usporedite koja je to vrijednost. Međutim, u teretu toga broda nalazila se i određena količina žive koju su prebacivali iz Venecije u Istanbul i ta živa nije isparila, nije nestala, dapače mi imamo jednu mini ekološku katastrofu na toj mikrolokaciji koja traje više od 4 stoljeća i arheolozi zajedno sa stručnjacima iz Ruđera Boškovića upravo sa morske površine vrše sanaciju pored istraživanja i morske površine i ovog lokaliteta. To nam je prilično indikativno što se može dogoditi i što se događa s morem. Ja nisam, ponavljam, stručnjak za ekonomiju, još manje nego i za tehniku. Čini mi se naravno da treba voditi računa ponajprije o opasnostima, da se prema nama ponašaju po prilici onako kao Ostap Benderovski ideje naše benzin vaš, u ovom slučaju ne bi bio benzin naš, nego bi bila šteta naša, a ideje i inače ko ima iluzija da bi eventualni čak ekonomski uspjeh, da bi pronalazak velikih slojeva nafte spasio Hrvatsku kao što je slučajno možda u Norveškoj, taj ne vodi računa o nekoj drugoj komponenti, da bi naravno pro svega investicije bi bile strane, drugo komponenta vrijednosti nafte u neizvjesnoj budućnosti nije onaka kakva se danas čini, naprosto dumping i utjecaj nekih drugih faktora bi to sasvim sigurno mogao umanjiti. Ali da ja ne ulazim u taj faktor, doista ovdje sam se odazvao kao čovjek zainteresiran bitno za sudbinu našega prostora. Prostor je naša najveća vrijednost i upravo zbog toga smo izloženi, rekao bi se, svim tim prepastima i napastima. Taj prostor nije puka priroda, taj prostor je oplemenjen, taj prostor je humaniziran, taj prostor su stvorili naši preci, jako i potječen sa Hvara kao i Tonči iz Staroga grada, jednog polja koje je zaštićeno, na neki način osjećamo se dužni da to branimo i da se za to zalažemo. Eto, toliko. Evo, uključila bi vas u diskusiju. I u tom kontekstu mislim da bi bilo, poput naših mahera, ako to ne odlučimo, možda bilo ipak najbolje da prodamo recimo sve otoke koji su nenaseljeni. Nemojmo u prvi mah prodavati one koji su naseljeni. Ja mislim da bismo mogli dobro unovčiti Dioklecianovu palaču. Mislim da Osječka tvrđa jako dobro prošla. Možda i Pulska arena. Ja mislim da bi to bilo dobro. Ali zašto ne Kopački rit? Zašto ne Skradinski put? Zašto ne Imotsko, Crveno i Modro jezero? I preostale šume Slavonskoga hrasta. Stranci bi za cijelo time jako dobro upravljali, puno bolje nego mi sami. A mogli bi možda dio toga i prebaciti u vlastite zemlje. A mi bismo mogli tamo otići i njima služiti. I kad je toliko jednostavnije zapjevati u stvari onu Pinklec na leđa sam del, bez obzira na to jesu li u rascvetenom maju svud oko mene dišale rovišu. Ako uzmemo da recimo danas se primarne energije potroši u svijetu godišnje oko 11 do 12 milijardi tona ekvivalentne nafte. Do 2030. će to porast na 18 milijardi tona ekvivalentne nafte. Preko 80% su ugljikovodici. Sad se postavlja pitanje otkud ta energija. A danas 2,5 milijarde ljudi praktički nemaju doticaja ni sa kojim oblikom energije. Žive u drvetu i u biomasi. A mi znamo da je energija i energenti da su zapravo pokretač razvoja. Sada da pređemo na onaj problem oko istraživanja Jadrana. Ja prvo zamjeram vladi koja nije poslušala skup da se drugačije organizira
priprema i realizacija što se tiče istraživanja. Prvo, mi smo predlagali iz Znanstvenog vijeća za naftu i plin bazu, iz Hrvatske udruge naftnih inženjera i geologa, da se zapravo uvede norveški model, koji je prema analizi Stanford univerziteta praktički proglašen kao najbolji model u svijetu. A to je da postoji naftna kompanija, da postoji ministarstvo gospodarstva i da postoji agencija za naftu i plin, koje su ravnopravne i pod kontrolom vlade. Mi smo zatim predlagali da u tu agenciju uđu vrhunski stručnjaci koji imaju iskustvo i u zemlji i u inozemstvu. I da oni praktički kreiraju sve to sve. Međutim, to nije prošlo. Dopustite mi jedan komentar sa pravnog aspekta. Držim da je krajnje ovaj projekt proturječan Europskoj komisiji koja je iznijela jednu ključnu direktivu 2013. nakon slijevanja i naftne katastrofe u Meksičkom zaljevu i Ahruševa konvencija koja svim državama koje je teže uspostaviti bilo kakvu koncesiju moraju prethodno otvoriti javnu raspravu, znači biti krajnje transparentan i napraviti jednu studiju izvedivosti i o utjecaju na okoliš. Što u ovom slučaju nije se dogodilo, studija za okoliš je post festum napravljena, čini mi se krajnje upitno sa stručnog aspekta, tako da elementi pravni su vrlo važni. Ja sam pismeno poslao jedan dopis i je došlo u Hrvatsku udrugu naftnih inženjera i geologa mišljenje o uredbi koja je vezana za taj dio i pismeno smo kazali da je neprihvatljivo da investitor u početku ima 90% dobiti od nafte, a u konačnici prema onom R faktoru, kad dobit prelazi troškove, da praktički oni minimalno imaju 60. Toga nigdje u svijetu nema. Jer je zapravo najčešće može se uzeti da bude u početku 80%, ali kad vrate svoje uložene, onda padaju na 30 ili 20%. Mi u Siriji, recimo, mi smo u Siriji imali model 50-50. I kad smo platili uloženo, a to je bilo nakon 3 godine, mi smo pali na 30%, a Sirija je dobila 70%. Prema tome, to ovisi i o perspektivi od tiče, tako da. Što se Jadrana tiče, znate šta, mi smo na pola puta. Ako mene kao naftaša pita, čega se ja najviše bojim? Najviše se bojim da neće biti nafte u onim količinama koje bi zapravo vi želi. On je dobri duh Jadrana. Zanima nas zašto samo u Hrvatskoj 6 km od obale otoka i priobalja, koje u Italiji se vrši 20 km od obale, zašto baš se iz Dubrovačkog Starog grada? Nije li to put u rasprodaju Hrvatske obale? Nije li to možda nekako još neki suptilni znakovi na koje trebamo mi kao narod reagirati sada? Jer nije sve u šejcima, u šopinama, u nafti, ima nešto i u kulturi vrijednostima. Pa to je ono što zapravo 6 km dakle od obale. Prosto može mijenjati kad se obavi primjer zadnika i kad se vidi Gospodin Šter kaže da ne može. Moj profesor spadam u kategoriju onih ljudi koji o tome znaju dosta i boje se toga, ali svakako se zalažem da istraživanje Jadrana i svih ostalih dijelova Hrvatske treba provesti na transparentan način. Da bi se to moglo odvijati, prvo u raspravama trebaju sudjelovati ljudi koji su ovdje stručni. Ovdje pored mene je profesor Krištofor koji predaje aktivnosti u akvatoriju, zna od svih nas više ovdje o izradi platformi i načinu bušenja i svemu ostalome. S druge strane je moja kolegica i dvoje profesora koji se bave zaštitom okoliša u naftnom rudarstvu, koji o tome znaju jako puno. Svi oni reći će vam, evo ja mogu ispred Zavoda za naftno inženjerstvo reći da je istraživanje nešto što treba provoditi. Trebamo znati šta imamo, ali svakako na način na kojem će se poštivati svi mogući standardi koje je Europska unija digla nakon Meksičkog zaljeva i nakon
nakon događaja koji su se događali, treba dignuti su svi ti standardi na vrlo visoku razinu. A što se tiče mog iskustva u naftaplinu, bio sam dovoljno dugo u naftaplinu da se sjećam određenih situacija i u bušenju i remontu, gdje sam prolazio kao pripravnik, da se izlijevala nafta nekontrolirano, gdje ljudi nisu bili na visini zadatka jer su iz nekih razloga zakazali, da sam u svojoj naftaškoj karijeri bio na naftnim poljima u Kazahstanu, Uzbekistanu, Azerbejdžanu i Sibiru, gdje sam vidio jezera izlivene nafte do kojih je došlo ljudskom pogreškom, da svi znamo što se dogodilo u Černobilu, gdje isto tako ljudski faktor bio taj. I nijedna direktiva Evropske unije, ma kakva god bila, ne može isključiti ljudsku grešku i ljudski javašluk. Prema tome to moramo imati na umu i svaki od onaj koji će bez kvalificirane rasprave biti za bušenje i proizvodnju nafte u Jadranu bi trebao dati svoju osobnu mjenicu, osobnu garanciju za tako nešto, što je potpuno nemoguće. Naravno, uvijek postoje rizici koji se javljaju. Evo, pogledajte što se dogodilo, pao je avion, ne zna se da li je terorizam, da li je nešto drugo. Uvijek postoje rizici svega. Izlazite na ulicu, evo ovdje sad se može nama dogoditi da nam meteorit padne na glavu. Ali to nisu rizici koje mi možemo prihvatiti ako govorimo o rizicima istraživanja i eksploatacije. Dakle, moramo znati koje rizike možemo prihvatiti i koje ne možemo. I htjela bih reći, dakle, što se tiče dozvola i svega ostaloga, koliko vlada transparentno ili netransparentno radi, ja nisam ovdje da štitim vladu, ali svi mi ovdje moramo pratiti da li se postupci transparentno provode. Dakle, da li vlada radi sve na način da se poštuju sve moguće mjere zaštite i svi ostali. Ja ne bih rekla da ništa nije transparentno, jer se ovdje više naglašava način na koji da ne treba istraživati Jadran. Treba istraživati Jadran, ali treba ga istraživati sa onog stanovišta gdje će se sve mjere zaštite okoliša i standardi zadovoljavati. Ova cijela priča se događa na način da se namjerno odvaja istraživanje od eksploatacije. Upravo zato da bi dovelo do netočne slike ukupnog utjecaja. Zbog odredbe propisa kojim je utvrđeno da će se investitor koji dobije koncesiju u slučaju komercijalnog otkrića, dakle bez daljnjih postupaka i daljnjih provođenja nadzora i tako dalje, on automatski temeljem dodatka ugovora njima će se dijeliti koncesija i za eksploataciju. Dakle, mislim, ako pričamo o transparentnosti, ja mislim da to baš nije transparentno. A da ne pričamo o tome, mislim, koliko dokumenta tu nedostaje, ne samo za eksploataciju, nego i za istraživanje. Ingerencija nad obalnim dijelom Jadrana, supsidijarna također, ona nije samo državna, nego supsidijarna i nad njom imaju ingerenciju, to se na ovoj karti lijepo vidi koja je zainteresirana, mogu poslije pokazati, da nad njim imaju ingerenciju 7 hrvatskih jadranskih županija. Ovo je osobito važno zbog toga što neko mora upravljati rizikom ukoliko dođe do bilo kakve katastrofe. To će se sukladno uredbi doneseno iz 2014. godine i sukladno ovakvom teritorijalnom ustroju prenijeti na županije. Ja mislim da naše županije nemaju kapaciteta upravljati monitoringom i upravljanjem rizikom i eventualnim katastrofama, to su ekonomiji zovu negativne eksternalije. Ko će provoditi monitoring će tada bi trebalo Ministarstvo zaštite okoliša propisati, a država bi kroz svoj inspekcijski nadzor trebala provjeravati. Doktor Miloš će podnijeti kaznenu prijavu upravo iz tih razloga koje vi navodite, a koje nisu reći. Mi smo pred potpisivanjem, o tome je problem. Hvala Gordanu Maliću koji nam je ustupio materijal. Pripremio sam i kaznenu prijavu našem državnom odvjetništvu kao intelektualac, čovjek dobre volje, da prijavim jedan mogući kazneno djelo, čin kaznenog djela, jer se ne može iz državnog proračuna prema napisima od $125 milijuna plaćati već istraženo. A i to istraženo je dokazano da je ekonomski neodrživo. Pa se postavlja pitanje da li je to možda put da se opere tih $100 milijuna među tim akterima, a indikativno i to da onaj koji ima podatke o svemu tome, a to je INA, kao pravni slijednik INA Naftaplina koji je to istraživao kroz te sve bušotine, da je i on otkupio ovu natječajnu dokumentaciju. Zašto svjetske baštine? Zato što Skupština Ujedinjenih nacija, ona
određuje obvezu obalnih država da proglase gospodarski pojas ne radi toga da štite svoj osobni interes, nego interes baštine čovječanstva i svijeta da ostavimo more zdravo za buduće generacije. Ali, kako oni ne plaćaju nama čuvanje toga mora, odnosno baštine čovječanstva, oni nama imaju koncesijsko pravo da naplatimo kao obalna država svoje usluge čuvanja i održavanja iz raznih koncesija koje su nama poznate i za izlov i za vađenje tih ugljikovodika i tako dalje, pa na koncu i zlata i srebra i urana koji ima u Piranskom zaljevu, što je dokazano, i sa čime bi trebala Hrvatska uspješno raspolagati, ali isključivo ex lege na temelju proglašenog isključivog gospodarskog pojasa. Vrlo je važno napomenuti da ćemo mi ponovo imati okrugli stol vrlo skoro, imamo dosta tema. Idemo na treću temu, a to je energetska neovisnost ili izgubljeni Jadran. Svijet se okreće obnovljivim izvorima energije. Hrvatska u 21. stoljeću postaje kontejner paleoindustrije. Jesmo li turistička centralna mediteranska zemlja ili rubna? Koji su hrvatski strateški ciljevi? Jednom je poznato da nikakvih ciljeva nemamo, kamoli strateških. Imamo jedan ekskluzivni posjet inženjera Pavla Urode. Ja sam Pavla Uroda, diplomirani inženjer naftnog rudarstva. Povijesno, početak istraživanja u priobalju počinje 50. godine bušenjem istražnih bušotina i tako dalje. Nastavlja se 70. u sjevernom Jadranu, a 80. u srednjem i južnom. Rezultati koji su do danas potvrđeni da imamo otkrivena plinska polja, o kojima već bilo riječi, su notorne činjenice, na otocima i priobalju bez komercijalnih otkrića, a srednji i južni dio podmorja do danas bez rezultata. Ono što je najvažnije reći ovom prilikom, namjerno ili nesavjesno, i vlada i stručni krugovi prešućuju incidente koji su se događali tijekom tog procesa. Ja vam samo nekoliko primjera ću navesti. 78. godine na bušotini Milna 1 na otoku Brač, koja je 1,5 km od moje kuće, je probušeno ležište sumporovodika, neizvjesna količina i koncentracija sumporovodika, a sumporovodik je jedan od najotrovnijih plinova u prirodi. 0,01% je smrtno za čovjeka i bilo kojeg sisavca. Rezultat uspješne sanacije te bušotine, gdje je tlak bio preko 1000 bara, je nakon godinu dana intenzivnih napora svi odgovorni rukovoditelji, naši kolege Borić, Borcati, Pavić, su nažalost svi otišli bolesni od raka. I potpuno neizvjesno ja nisam liječnik, ali sigurno je da su posljedice tog raka. Da ne govorimo o drugim incidentima koji su se događali na drugim bušotinama, kao Ravni Kotari 2, 60. godina, gdje su kolega Barić i zapravo sam imena, su otrovani tim istim sumporovodicom. Prema tome, ja bih se vratio na mnoge teze koje se prodaju i nesvjesni ljudi pričaju o njima. Da, plin da, a ne nafta. Plin itekako može. Plin kao čisti metan koji imamo na sjeveru je nešto što je apsolutno prihvatljivo. Međutim, srednji i južni Jadran vrlo vjerojatno će imati itekakav sadržaj sumporovodika koji je smrtan za ljude i sisavce. A da ne govorim o morskoj flori i fauni. Dakle, stvari su takve kakve jesu, nemojmo se zaboravati. Ali činjenica je da što god se dogodi u Jadranu, to u Jadranu ostaje 10 godina, jer morskoj vodi treba 10 godina da napravi puni krug. Od Drača preko Istre dolje do Odrana. Dakle, ako smo spremni da 10 godina trpimo to što se dogodilo, dobro, a ako ne, onda moramo nešto učiniti. Ako ništa drugo, pozivati na oprez, pozivati na razum, pozivati na maksimalne ekološke standarde koje od nas traži Europska unija i koristiti, što je najvažnije, mehanizme same Europske unije radi zaštite priobalja. Posjetit ću na još jedan detalj što se u Hrvatskoj stalno zaboravlja. Svaka članica Europske unije dužna je donijeti strategiju zaštite morskog okoliša prema Marine Strategy Framework Directive. To ova vlada nije učinila u sve 4 godine svog mandata, niti u 2 godine boravka u Europskoj uniji. Ja mislim da je to najbolji dokaz neodgovornosti, nebrige i nerada i neispunjavanja čak i evropskih standarda koji od nas traže da štitimo Jadran.
Tonči, puno hvala. Iz ove diskusije ispada da se ovo što se radi bez zakonske podloge. To je znači, ne postoji građevinska dozvola, odnosno ne postoji radna dozvola. U takvim slučajevima se takvi radovi zaustavljaju u tom momentu. I tako a poslije toga ne postoji legalizacija takve jedne odluke kao što bi moglo biti u slučaju bespravne gradnje recimo u građevinarstvu. Imamo to na umu i za buduće. Ova nacija, a to kao Bosanac imam pravo reći, ova nacija je osuđena da umre u ljepoti. Pustite nam još činiju u kojoj smo uložili milijarde i više ove. To je problem. Nije, to je veliki problem državni, ali ovoga časa je problem da niko ne garantira rizike. Mislim, problem tih rizika, problem rješavanja toga, jer to je jedini meritum ovog časa. Ja sam razumio da su svi ovdje okupili zabrinuti za Hrvatsku i za hrvatski Jadran i za hrvatsku obalu i hrvatsko more. Nismo kompetentni, ja nisam došao razgovarati kao stručnjak. Stručnjak treba, kad se na određenim forumima, na određenim tijelima, treba dati stručno mišljenje. Ako se rukovodimo profitabilnosti kapitala, nemilosrdnog liberalnog kapitalizma, onda ćemo naći 100 razloga i za bušenje i za eksploataciju. Razlog našeg okupljanja nije profitabilnost kapitala, već zabrinutost za hrvatsku ljepotu, hrvatsku obalu, hrvatsko more i zato smo ovdje. Ovoj vladi, za koju kažete da je dobro da je provela ovo. Zamislite vi, raspiše natječaj, ili kako već govorimo svi tender, više niko u Hrvatskoj neće govoriti Hrvatskoj, raspiše natječaj, a nije uopće izradila studiju o utjecaju na okoliš. To očito ukazuje da se isključivo vode razlogom profitabilnosti kapitala. Treba samo dodati za rizik za okoliš, nepravni stručnjak da bi se poznalo, treba napomenuti također, osim svih elementa koji su već danas spomenuti, da imamo kamenu obalu koju nemoguće očistiti. To znamo svi koji smo gledali obale vanjskih otoka. Da ne govorimo o tome da vlada i država i u doglednoj budućnosti nema nikakvih sredstava, nikakve opreme za skupljanje naftnih mrtva. I da takve opreme na Mediteranu uopće nema. I da u slučaju nekontroliranog izlijevanja izazivamo ekološku i humanitarnu katastrofu cijele karte. I ono što je najvažnije, gospoda iz vlade su progurali na početku svog mandata zakon o ugljikovodicima ispod stola, doslovno, bez ozbiljne radne rasprave. Taj zakon o ugljikovodicima je prošao kroz Sabor u ubrzanom procesu pod izgovorom da se mora uskladiti zakonodavstvo Republike Hrvatske sa europskim zakonodavstvom. Riječ je bila samo o 2 članka koji su zahtijevali o izvještavanju, o rezervama i tako dalje. Znači, nevažno. I uopće nije bilo potrebno tako brzo i ushitreno donositi takav zakon. Pa rezultat imamo to da, što dr. Beleš govori o raspodjeli između investitora i države. Ono što je bitno, da vlada prešućuje, ignorira, da imamo resurse, dokazane resurse u Međimurju, dubokoj Savi, dubokoj Dravi, koje su procijenjene na 500 milijardi kubika prirodnog plina. 500 milijardi kubika su rezerve koje osiguravaju energetsku nezavisnost Hrvatske 200 godina. Hvala. Ja ne znam od kud ljudi crpe, šta govore, to je nevjerojatno. Ja ne mogu shvatiti da neki ljudi dolaze s podacima koji su apsolutno ovih 500 milijardi. Treba kazati da u Hrvatskoj ukupno ima 847 procijenjenih tona ekvivalentne nafte, gdje je zapravo svega 20 i nešto milijuna tona praktički je potvrđeni, dokazani koji se crpe. Ovo sve drugo su potencijalne koje se ne mogu još definirati i one iziskuju daljnje istraživanje da se utvrdi je li se mogu oni prevesti u dokazane i potvrđene.
I naši stručnjaci, geolozi, mi smo imali nekoliko okruglih stolova na tu temu. Procijenjeno je kao potencijalne rezerve u srednjem i južnom Jadranu, da ima negdje preko 450 milijuna tona ekvivalentne nafte, što zapravo treba utvrditi. Resursi koje ja spominjem od 500 milijardi kubika su dokazani resursi. Po klasifikaciji SPI-a to je contingent resources. To su resursi dokazani istražnim bušenjem. Mursko Središće 1, Peteranica, Koprivnica i tako dalje. Nam ne nabrajam sve bušotine, hoćete? Možemo, ali nažalost ćemo oduzeti previše vremena, kolega. I ostalo auditoru. Hvala lijepo, ovo su dokazani resursi. Opet bih htjela uputiti javnost u demokratski deficit koji zapravo dovodi u pitanje načela naše demokracije, za koju smo se svi većinski opredijelili 1990. godine. Dakle, htjela bih samo upozoriti na to da je u području Srednjeg Jadrana ovim zakonitim postupkom identificirano 16 istražnih polja koje se nalaze pod jurisdikcijom Splitsko-dalmatinske županije, a da u glavnom gradu te županije nije održana javna rasprava, toliko o načelima vladavine prava. Pa meni se čini da je intervencija akademika Zelića ne iz akademske solidarnosti bila korisna, jer ja se iz njegovog također shvatio da je nezadovoljan načinom na koji je ovaj ugovor sklopljen, da je taj ugovor potpuno drugačiji nego što su ugovori koje je ista naša. Ja poznam, bavio sam se alpinizmom, pa sam imao puno prijatelja geologa, pa nisam sasvim neravnodušan, ja poznam jer se sjećam njihovih istraživanja, njihovih interesa i njihovih spoznaja. Naravno da je spoznaj etos je struke svake da istražuje, naravno meni to potpuno razumio i mi nismo ovdje došli napadati naftaše, nego naprosto. Čak mi se čini da je polemika gospodina Urode i vas pokazuje, vi se raspravljate o stvarima koje za nas nisu ovog časa meritorne. Kolike su unutarnje rezerve, to za nas ovog časa nije važno. Međutim, u ovoj zemlji postoje Hrvati koji prema Hrvatskoj imaju odnos kao materi i djetetu u isto vrijeme. Kao majci jer je na njih utjecala najbolje što je mogla, a kao djetetu jer bi joj dali sve, a za uzvrat ne traže ništa. Mi smo samo zabrinuti za našu dalmatinsku Hrvatsku. Jer mislim da je glupo biti nostalgičan, sentimental i nekakav nacionalist pa reći živi se od mora, od mriža i uza, brojidu se žuji od vesla baškrina i onu blesao tvoje kamen, maslina i brača. Pa to su stvarno sentimentalne gluposti. Mislim da bismo ukratko trebali biti moderan narod, disati exuberantno, punim potrošačkim plućima i dopustite da završim u ozbiljnom tonu, s puno tuge, boli i jada kad govorimo o ovoj temi, ali suvremeno, jezikom već uvreda. That's it. Puno hvala. Mislim da Hrvatska treba ići kao jedna Finska prema modelu bioenergija. Krajnje je smiješno uspoređivati Norvešku sa Hrvatskom. Norveška nikad nije živjela od turizma. Ona ima jednu obalu koja je potpuno, ne može se nikako sličiti na Jadransku. Riječ je znači o Baltičkom moru, Sjevernom moru otvorenom, a mi imamo jedno zatvoreno more, Jadran je jedno veliko jezero. Znači da za svaki bilo kakve implikacije havarija tankera od Trsta prema Rijeci ili na samoj platformi imat će dalekosežne posljedice. Ja vam se Ja mislim da bi se mi svi trebali plakati, ali nije za plakanjem, nego se moramo nasmijeti. Hrvatska nikad ne može biti Norveška iz 1001 razloga. Hrvatska može biti, ako dođe do bušenja i nađemo nafte, jedna Venezuela. A znamo stanje u Venezueli. Zahvaljujući ministrima, političarima poput Vrdoljaka. I ova zemlja, završavam, ako ova zemlja, Hrvatska je zemlja apsurda. Jer su nekompetentni, nemaju znanje i udaljuju se od naroda. Kako sam na televiziji čuo ovoga Vrdoljaka, veli nije nama problem Jadran. Nama je problem zagađenja vode u Slavoniji. Znači, a preko 4000 bušotina smo mi po Slavoniji i Panonskom bazenu izbušili. I znate koja je najbolja voda u svijetu? Ovu koju pijete. To svi moji prijatelji šejci koji su dolazili na naše simpozije su potvrdili da je to najbolja voda u svijetu.
a mi smo je našli na 800 metara dubine i nije zagađena, nego je izvanredna. Kako šeici hvale ovo da je to najbolja voda, ja se slažem da je najbolja, jer ti šeici znaju da je to skuplja nego košta litra nafte. Ajmo mi Hrvati proizvoditi da je prodavati šeicima. Evo, znate šta, šeici su nudili upravo zamjenu vode za naftu. Međutim, to u Hrvata ne ide, jer zapravo Hrvati naprosto ne vole raditi. Je li još netko za bušenje Jadrana? Treba hitno, zaista hitno sazvati sjednicu Sabora i u skladu sa odredbama Međunarodne konvencije o pravu mora proglasiti taj isključivi gospodarski pojas i legalizirati, jer zaista ovdje nema niti jedan valjani razlog da se mi ponašamo neodgovorno ili suprotno međunarodnom pravu, međunarodnim konvencijama, jer nam niko ne smeta. Kad je proglašavan epikontinentalni pojas, bilo je puno problema sa Italijom oko dogovaranja crte, a danas više se s nikim ne mora se ništa dogovarati, nego se to mora proglasiti. Zašto? Da se štiti interes budućih generacija i baštine čovječanstva za budućnost cijeloga svijeta. Da su se naši saborski zastupnici isto pokrenuli pa su uputili u saborsku proceduru interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske, a vezano za provođenje zakona i strateških dokumenata u svezi istraživanja i eksploatacije Jadrana, da se sad da ne čitam cijeli dokument koji ima 20-ak strana u kojem se pozivaju, dakle ukratko nije uopće poštivana zakonska procedura prilikom prije davanja ovih polja u koncesije. I naravno u zaključku ono što je najvažnije, traži se da Vlada Republike Hrvatske bez odgode obustavi sve postupke koje se provode temeljem provedenog prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika, te da napravi sveobuhvatnu analizu rada svih tijela državne uprave u postupku davanja odobrenja za provođenje seizmičkog istraživanja Jadrana te prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika, te da utvrdi tko je odgovoran za nezakonitosti i netransparentnost u provedbi navedenih postupaka. Dakle, hvala Bogu i oni su se pomaknuli. Ja bih zaključno pledirao da Bili Split i pod Učkom kućice Dele ne bude samo motiv iz književnosti, iz dalje ili bliže lijepe hrvatske prošlosti, da to sačuvamo i za buduće generacije. Hvala vam, srca profesore. Ja sam ovdje iz simboličkih razloga. Ja silno volim svoju zemlju i ne bih nijedan njezin dio se odrekao, ali ću kao Dalmatinac ili kao Mediteranac reći nešto što ćemo se možda moći složiti, da je naše more, naše pročelje. I meni se čini da je čuvati to pročelje, da nam ne bude crna mrlja, da ne bude, da ne ocrnimo obraz. Eto, s njim bi ja završio. Ja nimalo ne vjerujem da će promjena vlasti značiti promjenu strategije što se tiče bušenja Jadrana, kao što ne vjerujem da će gospođa predsjednica napraviti išta u vezi ovoga. Imati iluzije gospođe u predizbornoj kampanji prosvjedovala samo oko toga da nisu dovoljno angažirane američke firme, a ne oko toga je li to sve skupa dobro ili nije. Dakle, volio bih da se dogodi drugčije, volio bih da me budućnost demantira, ali imam previše godina i previše iskustva na političkoj sceni da ne bih znao kako se stvari u Hrvatskoj vrte, a sama činjenica kad je neko spreman zdrobiti 120 milijuna eura na bušotinu, onda ima 120 milijuna razloga da učini sve da to doista napravi i da medijski sredi stvari da i izgleda od dobro. Ovdje smo naravno dotakli ekološku priču. Ja sam zamislio dakle ovaj skup da mi danas vama i sami sebi dademo argumente s kojima ćemo u brojnim javnim raspravama, neće ovo sa današnjim danom stati. Neće. Dademo municiju za obranu. Narod koji je jučer u vrijeme Tuđmana imao toliku količinu osobne, ljudske, vojničke i nacionalne hrabrosti, da danas, vođeni ovim političkim elitama, bilo vlašću, bilo oporbom, izgubili smo nešto što se zove građanska hrabrost. I ponekad čovjek pomisli da su Hrvati, ako dopuste da se dogodi ovo sa platformama u Jadranu, da su Hrvati
ponekad čovjek pomisli, možda je malo kritično reći, za jednu kolektivnu psihoterapiju. Hvala vam još jednom što ste bili ovdje danas sa nama, kreće već drugi krug, dakle drugi ćemo stol napraviti okupili naftaši su nam pobili koji smo se sad žalili da su otišli, ali evo bit će prilike da kažu svoje argumente, nama je naravno more prije svega. Hvala još jednom od srca, posebno Gordanu Maliću koji nam je ustupio materijal, hvala divnim profesorima, stručnjacima, svima vama koji ste našli vrijeme. Hvala još jednom.